ajmo se vratiti na modernizaciju. Vi ste rekli vremenski okvir za promjene zakona o obrani i svega ostalo. Dakle, ovo što sam rekao, idemo prvo sa ovim dokumentima koji su nam najbitniji vezano za DPR i vezano za strategiju obrane. Prije svega, jer one su nam potrebne radi budućeg financijskog razdoblja, ono što smo se svi složili unutar Hrvatske vojske, da jednostavno napravimo jedan model da se ne dogodi više sutra kada ode Mario Banožić, dođe netko bilo ko drugi ovdje, da nema ovu situaciju koju sam ja imao, a to je da imate proračun koji je bio, mislim, 4,5 u nekakvim prijašnjim razdobljima, baš Milanovićeve vlade, bio najniži, bio je 3,5, 3,8. Znači, najniži, moglo se jedva isplaćivati za plaće i prehranu i vrlo nešto malo za servisiranje. Znači, da se to ne dogodi više, da ne dođe premijer kog neće mariti za Hrvatsku vojsku, nego baš da se zna jednostavno Hrvatskoj vojsci da bi bila na toj i toj razini spremnosti po pitanju ratnog zrakoplovstva, ratne mornarice, kopnene vojske, potrebni su ti materijalni resursi, ta i ta znanje, te vještine, ta i ta partnerstva. Dakle, politika je ta samo koja treba činiti ono što i činimo u ovom mandatu, a to je osiguravanje materijalnih prava, osiguravanje financijskih sredstava, zakonskog okvira, na taj način dopustiti Hrvatskoj vojsci da se razvija, nikako ne potrebljati kao političko tema. Gospodine Banožić, imate... Koliko mjeseci je to, niste rekao? Ne znam kad je to. Ove, ja računam, znači, što se tiče nas, naše strane, dokumenti imaju svoju visoku fazu pripremljenosti. Oni su na tema redovno na kolegima i što se tiče same komunikacije sa glavnim stožerom i ministarstvom obrane, ali u konačnici ti dokumenti imaju svoju proceduru, dalje prema vladi, prema saboru, tako da ćemo vidjeti. Ali ja očekujem da što biti brzo, ali pazite, tu je kraj godine. Oprostite, možeš evo samo... Gospodine Banožić, jeste li neki mediji tvrde i pišu da ste se oglušili na izvješće VSOA-e oko protupožarnih sveza? Naravno da to nije istina i malo sam iznenađen hrabrošću koje to mediji rade. To su dosta teške teze da jedan ministar oglušuje se o izvješće sigurnosne službe. To je obavještajna sigurnosna služba. Zašto ste tako kasno zatražili izvješće VSOA-e, s obzirom da ste ga, ako se ne varam, dobili na prvom 31. lipnja? Dopustite. Ne znam, jeste li tražili možda ranije već nekada? Ne, dopustite. Dakle, ovako, što se tiče same protupožarne sezone, nakon donošenja proračunskih sredstava, dakle, mi smo imali i redovno na kolegijima temu protupožarne sezone, na koje su svima onim subjektima koji se nalaze u samom lancu rješavanja ugovora o osiguranim sredstvima sa ZTC-om, su redovno upozoravano na koji način se treba pripremiti za protupožarnu sezonu. U skladu s tim su održavani i u veljači, sastanci sa ZTC-om na razini državnog tajnika, imali ste ožujak, travanj na razini ravnatelja uprave, ali isto tako nakon saznanja koje sam dobijao, pa i od vas u konačnici kao kroz pitanje medija, ali isto tako i kroz, ne znam, evo, samog člana nadzornog odbora Branka Borkovića, koji me isto tako upozoravao na neke stvari da nešto imaju tamo unutar ZTC-a, organiziran je sastanak u svibnju. Paralelno s tim se prikupljaju uistinu na saznanja, jer dobijam impuls iz ZTC-a da je sve u redu i da će to biti osigurano. Vi ste me već tada upozoravali, kao i spomenuti član nadzornog odbora, da nešto se ipak događa, međutim dobijate onaj impuls da će biti sve u redu. Sve do tog sastanka u svibnju, kada ja kažem dobro, ovdje imam pitanja novinara koji govore to i to, ovdje imam člana nadzornog odbora koji ima sumnje da će se dogoditi to i to, vi mi tvrdite drugačije. Iza toga naravno da tražim potvrdu i kroz vojno sigurnosnu službu i na taj način se dobija ono u biti što je uistinu pokazano. A sve pozicije slažem se. Iz pozicije koje tada imate, protupožarne sezone koja je uistinu počela ove godine vrlo rano, vi radi se upravo ono što je jedino bilo moguće. A to je danas da imamo minimalno 5 plus 5, 5 kanadera, 5 R traktora i na taj način izvučete. Ovo što sad radimo i što će uskoro ZTC imati u idućem tjednu, to će sigurno biti promjene koje prije svega nam trebaju gledati u budućnost da se u idućoj protupožarnoj sezoni one dogodi. To što mora se ZTC on proći. Hoće li biti smjena, nismo godinu, molim te, Jelena, hoće li biti smjena u nadzornom odboru, odnosno hoće li biti smjena u upravi? Ko je kriv za propuste za ovakvu sezonu, dakle, i vi ste osobno prozivani, ko je kriv da je ovako, da sezona nije bila spremna? Je li vas upravo obmanula? Dakle, imamo ovakvu situaciju, ministarstvo obrane, kako sam rekao, osiguralo sredstva, potpisalo ugovor na vrijeme i odrađivalo sastanke pripreme sukladno dinamičkom planu koji je donesen još 15.8.2021. godine od strane HRZ-a prema ZTC-a i koji u konačnici dio ugovora. Isto tako, na tim sastancima se uvjerava da će biti sve u redu. Nakon tog sastanka u svibnju vidimo da ta je dinamika drugačija, meni su dani odgovori da je to proizvođač tražio temeljem biltena, dodatne sate itd. da sad ne ulazim, ne vraćam se u problem. ZTC kao predstavnik vlast, odnosno
CERP kao predstavnik vlasnika temeljem zakona o trgovačkim društvima ima jasno formiran nadzorni odbor, upravu, tijela društva i na taj način očekujem, kako smo rekli na posljednjoj tiskovnoj, da napravi određene odgovore što se tiče i po pitanja nadzora i po pitanja funkcioniranja uprave, ali isto tako po pitanju odnosnih sigurnosnih elemenata koji mogu dovesti do situacije kao što se skoro dogodilo ove godine. Je li nas uprava ZTC-a onda obmanula? Pa sad sam rekao, zaključite sami.